I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be. Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Mogu sve. Za početak vam donosimo kratko, ali korisno predavanje Marija Delića na temu mentalno zdravlje nogometaša. Zdravlje i sport međusobno su jako povezani, a sama činjenica da se cijela jedna primijenjena znanstvena disciplina u okviru psihologije bavi sportom govori o ozbiljnosti zdravlja kod svakog sportaša, neovisno o tome je li amater ili profesionalac. Tema o kojoj se malo govori, a vrlo je značajna, jest upravo mentalno zdravlje. Iste se dotaknuo Mario Delić, član stručnog stožera Nogometnog saveza Karlovačke županije i djelatnik Zavoda za hitnu medicinu Karlovačke županije, koji je u sklopu seminara trenera seniora i mladeži Nogometnog saveza Karlovačke županije za natjecateljsku sezonu 2023-2024 održao predavanje na temu mentalno zdravlje nogometaša. Sport na svim jezicima znači isto i znači provoditi radno, odnosno provoditi vrijeme, razododiti se. Skupina je tijelo, vježbe i aktivnosti. U tom sportu prevladava natjecateljski duh. Sport je igra, borba i natjecanje. Može biti timski, može biti pojedinačno. Osvrnuo bi se samo da je način nogomet razvijen u 19. stoljeću u Engleskoj i oni su već tad došli do zaključka da je to najbolji način zadržavanja mladih u dobrom tjelesnom stanju. Šta je to mentalno zdravlje? Krenut ćemo prvo od definicije Svjetske zdravstvene organizacije šta je uopće zdravlje. Znači, zdravlje je stanje potpunog tjelesnog, duševnog i socijalnog blagostanja, a ne samo odsustvo bolesti i iznemoglosti. Jedna od definicija mentalnog zdravlja iz nekih literatura je: mentalno zdravlje obuhvaća emocionalnu, psihičku i socijalnu dobrobit pojedinca, te utječe na to kako se osjećamo, ponašamo i mislimo. E sad, kad bi ukomporirali te dvije ove definicije po Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, mentalno zdravlje bi bilo stanje dobrobiti kojem osoba ostvaruje svoje sposobnosti, može se nositi sa stresom u svakodnevnom životu, raditi produktivno, plodonosno i pridonositi svojoj zajednici, to jest timu nogometnom. Tri glavne karakteristike uspješnog nogometaša je predani rad, odricanje i upornost. Ne znamo će se sad ko složi sa ovom tezom. Talent je važan, ali nije ključan za uspjeh. Nakon određenog vremena predani rad sportaša postaje rutina. Ja sam tu sad zaveo nekoliko sportaša po meni koji su svojim radom oplemenili ovu igru i koji nisu imali nikakvih mentalnih problema. To su naravno Cristiano Ronaldo, Messi, naš Luka Modrić, naveo sam ovdje i Maldinija i Zidana, oni su isto u svojoj karijeri sve otvorili, a nisu imali nikakve packe na karijeri što se tiče tog nekog mentalnog propusta. E sad idemo, kako medaljon ima dvije strane, sad idemo malo sa problemima. Znači, najčešći uzroci mentalnih problema u sportaša je depresija, anksioznost, ovisnosti, znači da li je to droga, alkohol ili pušenje, i sve češća pojava dopinga. Onda tu isto možemo navesti par primjera sportaša koji su zbog tih ovisnosti upropastili svoje karijere. Pa recimo imamo Georgea Besta, Maradonu i Mutua. Ova dvojica su bili na opijatima dok je George Best uživao u alkoholu. Robert Tenke, ja ne znam koga se sjeća, se nažalost ubio zbog depresije. Dembele, koji se ove godine prodao u PSG, ima problema sa samopouzdanjem i sa depresijom, dok je Josh Imunić, jedan od rijetkih igrača u Njemačkoj, koji je 2009. godine priznao da ima problem sa nesanicom i depresijom.
jer ni statistički podaci iz 2015. godine što je FIFA izbacila, odnosno liječnik jedan iz FIFA je izbacio i došao do zaključka da je 38% od 608 ispitanika, to jest aktivnih nogometaša, i 35% bivših nogometaša su imali simptome tjeskobe i depresije u 4 tjedna prije tog testiranja. Znači mjesec dana prije nego što će se testirati, nogometaši su rekli da su imali simptome tjeskobe i depresije. Također je došlo do jednog jako bitnog podatka, znači da nogometaši koji su pretrpili 3 i više ozbiljnih ozljeda u svojoj nogometnoj karijeri imaju 2 do 3 puta veće izglede da razviju takva patološka stanja, znači ili depresiju ili tjeskobu. 28% ispitanika pati od nesanice, također problem, nastaje umor. Zloupotrebu alkohola priznalo je 9% aktivnih nogometaša i 25% umirovljenih nogometaša. I sad neki zaključak na sve to, znači taj neki visok pritisak na sportaše, medijska eksponiranost, dolazi do sve većeg utjecaja na sportaše i na to njihovo mentalno zdravlje, dolazi do depresije i tjeskobe, a na kraju može doći, ako se to ne liječi, do letalnog ishoda. Mislim da je mentalno zdravlje jako bitan faktor u ostvarivanju sportskih ciljeva i da je za vas jako bitno da na tim nogometašima, to je s vašim nogometašima, prepoznate takve simptome, neka različita ponašanja i da se to što prije otkrije i da se to što počne prije rješavati sa strukom, naravno. Kad kod nogometaša dođe do prijeloma kosti ili bilo kojeg zdravstvenog fizičkog problema, onda je društvo zabrinuto i govori o njegovoj ozljedi. No kad je u pitanju psiha, svi imaju isto razmišljanje. On je lijen i razmažen. Sve dok ne dođe do kobnih posljedica, društvo ne reagira. Nažalost, efekt je kratkotrajan, kao i svega čega se dotaknemo u našem društvu. Ne učimo iz prošlosti, već istu ponavljamo. Čuvajte svoje mentalno zdravlje, jer najgora je borba ona sa samim sobom. Društvo multiple skleroze Karlovačke županije proslavilo je 20 godina kontinuiranog rada i djelovanja, a sama svečanost bila je itekako dirljiva i emotivna koju nije propustila niti naša ekipa. Multipla skleroza kronična je upalna bolest središnjeg živčanog sustava, što znači da upalna oštećenja mogu zahvatiti veliki i mali mozak, moždano deblo i kralježničku moždinu. Javlja se u svim životnim dobima, no najčešća je između 18. i 50. godine života. Bolest je nepoznatog uzroka i nepredvidivog tijeka. Današnje spoznaje i rezultati brojnih istraživanja ukazuju na to da je multipla skleroza autoimuna bolest koja nastaje djelovanjem čimbenika okoline, ali i utjecajem genetske sklonosti za multiplu sklerozu. Društvo multiple skleroze Karlovačke županije proslavilo je 20 godina kontinuiranog rada i djelovanja u restoranu Kristal, a mnogi nisu mogli sakriti suze, ponosa i radosti, usprkos bolesti. Evo, želja nam je bila da to sve obilježimo sada u mjesecu rujnu, zato što nam se sad uskoro i približava Nacionalni dan multiple skleroze, koji se inače obilježava 26.9. Evo, želimo se zahvaliti Karlovačkoj županiji koja nas je financijski podržala za našu obljetnicu, a također svi tih niz 20 godina, također velika zahvala našim suradnicima, donatorima, također moramo i spomenuti i grad Karlovac, ministarstva i ostali suradnici, dionici koji su bili svih ovih 20 godina uz nas, jer na kraju krajeva svi su i oni zaslužni i veliko hvala njima jer su i oni doprinjeni svojim angažmanom, trudom, znanjem, podrškom, financijskom podrškom na bilo koji način, ali oni su također doprinijeli tome da smo mi danas tu gdje jesmo, tako da velika zahvala njima. S kakvim ste se problemima susretali u svih ovih, a sad već 20 godina? Pa gledajte, evo, mogu reći samo iz perspektive, ja sam to, ajmo reći, zadnjih 10 godina. Naravno da sada puno stvari, puno i ostvareno što se tiče konkretno osoba s multiplom sklerozom, jer sve udruge su zajednički, trude se i rade i postoje naši Nacionalni savez društva multiple skleroze i 21 županijska udruga koja kontinuirano radi za sve potrebe osobama s multiplom sklerozom koje su potrebne. Mi također znamo koji radimo u organizacijama civilnog društva da je to vrlo
kako bi rekla, stresan, odgovoran i zahtjevan posao, jer smo se svi tih 20 godina suočavali sa niz izazovnih situacija. Znači, bilo je situacija da nije bilo financijskih sredstava za plaću, trebale su se odraditi neke aktivnosti, nije bilo novaca, moralo se čekati da se plati izvoditelj i slično. Tako da sve su to neke stresne situacije koje su se nama izdogađale, ali na kraju opet, ja kažem, postoji ta jedna opet nit vodilja, ta empatija, ta ljubav, ta podrška koja sve to nekako izbalansira i te stresove i te izazovne situacije, da na kraju kad znamo da smo tu onima kojima je pomoć najpotrebnija, a to se odnosi konkretno na osobe s invaliditetom i moramo spomenuti djecu s teškoćama u razvoju, onda to daje nama itekako veliki vjetar u leđa. Mlada socijalna radnica Maja Liković već se dugi niz godina bori s ovom nepredvidivom bolesti. Unatoč brojnim usponima i padovima, boljim i lošijim danima, ostala je vedrog duha i priključila se udruzi kako bi i sama svojim iskustvima te savjetima pomogla ljudima koji dijele njezinu sudbinu. Majo, kako je danas, evo, u ovoj našoj maloj sredini živjeti sa multiplom sklerozom? Sa kakvim se predrasudama susrećeš, podrškom i sve ono što ide? Pa rekla bih da je danas u Karlovačkoj županiji lijepo živjeti sa multiplom sklerozom, zato što prije svega je tu udruga koja stvarno ima otvorena vrata za sve članove, ali i one koji nisu članovi, a samo im je potrebna informacija. To je važno za naglasiti kako je udruga mjesto otvoreno za sve, za pružanje informacije, pružanje podrške, upućivanje dalje šta i kako. I evo, stvarno mogu reći da je lijepo živjeti prvenstveno zbog udruge i onog što je ona učinila za nas osobe s multiplom sklerozom u Karlovačkoj županiji. Ali tu je naravno vrlo, vrlo važno za naglasiti i zahvaljujući Savezu društva multiple skleroze Hrvatske kao nacionalnom savezu za multiplu sklerozu, koji se zajedno sa svojim udrugama članicama izborilo za ukidanje diskriminirajućih kriterija liječenja, tako da po dobivanju same dijagnoze možemo početi s liječenjem. Sama ta činjenica dovodi do boljeg života s multiplom sklerozom, boljih ishoda bolesti i u konačnici da ostanemo dobro koliko god moguće dulje. Uh-huh. Koliko vas ima u Karlovačkoj županiji? U članovima je 102 člana u udruzi, ali ne znam sad je li to točna brojka, čula sam malo prije da je kolegica spomenula, no bolje ih ima puno više. Tako da, to što neko nije član udruge ne znači da ne boli od multiple i obrnuto. Imamo neke članove koji nisu nužno oboljeli od multiple skleroze, ali su pridruženi članovi, tako jer su neke srodne bolesti kao što je mjestenija gravis i slično. Evo i za kraj, za one koji možda još uvijek ne znaju i koji nisu dovoljno upućeni, što je ono što multipla nosi sa sobom? Multipla skleroza sa sobom nosi vrlo predivan život, ali i uspone i padove koje treba nadići kako bi imali bolju kvalitetu života i kako bi jednostavno živjeli. U samom svečanom dijelu programa održani su i prigodni uvodni govori. Prije srdačnog pozdrava svima, dozvolite mi da Jasmini čestitam sretnu godišnjicu braka, jer na zdravom braku, podršci obitelji temelji svaki drugi kasnije rad. I ako je tu podrška temelj rada, onda i naša Jasmina koja vrijedno radi sve ove godine može sebe dati u radu ove udruge, ali ne samo kroz udrugu, i prije svega za ljude koje udruga i savjetuje, kojima udruga pomaže u njihovim pravnim situacijama, ali i usmjerava ih prema onim institucijama gdje je pomoć neizostavna. Poštovana predsjednice nacionalne razine, do predsjednice, izvršna direktorice, dragi naš predsjedniče Mišljenović, Jasminu sam spomenula, svi vi dragi predstavnici udruga iz socijalne skrbi, udruga civilnog društva koje participirate u proračunu Karlovačke županije, sve vas srdačno pozdravljam. Uvijek kada su u pitanju sredstva da Karlovačka županija na onih 33.000 eura koje godišnje daje upravo za funkcioniranje udruga, kako za institucionalnu podršku, tako i za vaše programe, da dodamo još jednu nulu, bilo bi taman za vas i za sve potrebe koje udruge imaju, a prije svega u aktivnostima koje pružaju za svoje članove, kako bi tim članovima prije svega lakše se u sve svoje teškoće bilo nositi sa životnim situacijama. Kao što sam rekla, bilo kao podrška ili
ili kao pomoć u liječenju. Nažalost, puno je različitih situacija i potreba. Da li ljudi sa posebnim potrebama, da li onima koji su se nedavno susreli sa teškim bolestima, pa im se njihova životna situacija promijenila. Iz tog razloga svima vama, evo predsjedniče, tajnice i na nacionalnoj razini, svim predstavnicima udruga ovdje, prije svega želim zahvaliti na toj nesebičnoj pomoći koju dajete sustavu, koju dajete ljudima u potrebi i koju pružate prije svega iz svog okvira života. Čestitam našoj udrugi Multiple skleroze 20 godina kvalitetnog aktivnog djelovanja. Želim vam puno uspjeha u radu. Želim da što manje korisnika bude. Veliki je broj, preko 7000 oboljelih u Republici Hrvatskoj je veliki broj ljudi koji se susreću s ovim teškoćama, a vama želim doista da svojim aktivnostima taj njihov život, taj život ljudi s potrebama olakšate i učinite ljepšim, da pod ovim suncem hodaju sa osmijehom uz vašu potporu, uz potporu Karlovačke županije. Tako da još jednom iskrene čestitke na radu, na svemu što radite i svima želim puno zdravlja. Samo to. I čestitam i ne mogu vjerovati da je 20 godina. Evo, to je tako proletilo. Prije svega čestitam udruzi Društvu multiple skleroze, našoj članici, vama svima članovima koji jesu tu prisutni i koji nisu, želim i dalje puno uspjeha i rada i čestitam na svemu što ste do sada, uz pomoć naravno iz, evo tu, vaših predsjednika, našeg dragog Radeta i naše pčelice marljive Jasmine. Jasmina i godišnjica braka, to ćeš posebno platiti. I čestitam i želim vam da i ovih sljedećih 20 godina jako brzo proleti, ali uz što manje prepreka, problema. Najveći su najčešće oni financijski, svima nama, ali mi smo zaista, osobe s invaliditetom su osobe koje su zaista strpljive i koje su, kako bih rekla, i prilagodljive i strpljive i naučene da ako nešto se i ne može na ovaj način, onda pokušavaju na drugi, snalažljive, pa usudim se reći kreativne, jer ih naprosto objektivna okolnosti natiraju na to da budu zaista dovitljivi i kreativni i snalažljivi. I ja želim da ostanete takvi, ali da si to iskoristite u neke situacije koje su vama drage, a da se ne morate baš tako dovijati kako riješiti one probleme koji sve nas i sve vas, osobe s invaliditetom, ne samo u multiple, nego i sve ostale, ali naravno vas posebno danas, tište i muče. I da ja sam zaista kao predsjednica mislila da smo mi već jako kroz ovaj duži niz godina koji jesam, evo neću duži samo ću, ali mislila sam zaista da smo mi već prilično senzibilizirali našu javnost i našu društvenu zajednicu i da smo prilično toga i jesmo učinili na tom, ali što ide dalje vrijeme, ja vidim zapravo da imamo još jako, jako puno posla. Jako puno. Možda moguće je da jesu, da smo puno vidljiviji danas, ali još uvijek ne dovoljno, ne na onom mjestu, ne onako kako bi to trebalo biti. I mislim da u tom smislu imat ćemo još jako puno truda i posla, ali nadam se kako smo i do sada sve prepreke prelazili zajedno da će biti tako i dalje. Evo, i želim vam sve najbolje još jednom. Malo sam ja emotivna, jer moja udruga u Zagrebačkoj županiji sa sjedištem u Zaprešiću upravo je isto tako proslavila 20 godina postojanja. Evo, vaš predsjednik udruge Karlovačke županije, nas dvoje smo prijatelji punih 20 godina. Nije to malo. Nekome je čak i radni vijek. Uvažene dame i gospodo, uzvanici, dozvolite da se pridružim pozdravnim govorima u ime Saveza društava multiple skleroze Hrvatske i da vam uputim nekoliko riječi povodom vašeg
održavanja 20. godišnjice postojanja i rada Društva multiple skleroze Karlovačke županije. Izuzetno mi je drago da smo se ovim prigodom okupili, te ovim putem pozdravljam gospodina Radivoja Mišljenovića, predsjednika Društva multiple skleroze Karlovačke županije. Te članove Društva multiple skleroze Karlovačke županije i cijeli tim kojim možemo zahvaliti u cijelom društvu ovako besprijekorno funkcioniranje već punih 20 godina. Čestitam vam na svim aktivnosti koje marljivo svakodnevno obavljate. Čestitam vam na požrtvovanosti koje pružate svim vašim članovima kao i zaposlenicima. Zahvaljujem vam na vašem predanom radu kojim se dana u dan sve više unapređujete kao društvo multiple skleroze Karlovačke županije. Za kvalitetan ima i sve bolju aktivnost unapređenje života oboljelih od multiple skleroze. Također vam želim čestitati na svim projektima koje provodite kroz ovih 20 godina i koje ćete u budućnosti provoditi. Radi vašeg predanog rada veliku korist nemaju samo oboljeli od multiple skleroze i njihovi članovi obitelji, nego i cjelokupna zajednica Karlovačke županije. Želim vam od srca da tako uspješno nastavite još puno godina, te vam u to ime još jednom čestitam na svemu. Sretno i uspješno dalje. Maja Liković je na kraju predstavila svoj rad pod nazivom Izgledaš tako dobro, ne znam pošto si došla ovdje. Kako sam postala socijalna radnica? Tako što sam provela prvo kvalitativno istraživanje u Hrvatskoj na temu socijalne podrške osoba s multiplom sklerozom, a nakon toga smo, moj mentor i ja, profesor Buljevac, objavili rad u spomenutom časopisu. Zašto je on značajan i zašto je bitan? Mislim da ne treba puno govoriti, jer sama činjenica da se o multipli sklerozi iz ove neke druge perspektive koje nije nužno medicinska ne govori puno je itekako značajna činjenica. Ono što bih htjela naglasiti vezano za sam rad, a da ne ulazim u sad dubine, nastoje znači provođenjem intervjua sa osobama s multiplom sklerozom, onda analizom podataka iz kojih smo dobili neke od rezultata. One najvažnije ću sada naglasiti i neka oni ostanu onako u posjesti, neka nam ostanu. Rezultati koje smo dobili su između ostalog da osobe s multiplom sklerozom i od formalnih i od neformalnih izvora podrške doživljavaju emocionalno nasilje, tako što ih izruguju, omalovažavaju i slično. Izrazi poput ona bolesna, izgledaš tako dobro, zašto ste došli ovdje, ne znam što si možete, kako ste mogli biti tako sebični i zatrudnjeti i slično. Ono što je tu još važno istaknuti je baš uz konteksta formalne podrške, znači sustava formalne podrške, da se događa uskraćivanje samih prava i to da narušava kršenje ljudskih prava, gdje se događa dehumanizacija osoba s multiplom sklerozom i u konačnici osobe s multiplom sklerozom ne dobivaju ono što im je potrebno i na što prije svega imaju pravo. Samo emocionalno nasilje se događa i tako iz tog formalnog sustava podrške, ali i neformalnog, i to je nešto što je itekako važno, a sutra nam je Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama, pa evo u tom nekom svjetlu bih ovaj dio završila i naglasila da sjetite se drugi put da ne kažete ali izgledaš tako dobro, nije ti ništa. Hvala. Kaže se da zdrav čovjek ima 1000 želja, a bolestan ima samo jednu. Imajte to na umu baš svakog dana, a mi se vidimo već idući tjedan u isto vrijeme. Hvala vam na pozornosti i ostanite uz program Trend televizije. I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want.